Dragi gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u novu drugu emisiju o istarskom sportu. Istarska županija veliku pozornost posvećuje školskom sportu kako u osnovnim, tako i u srednjim školama. Stoga je u Labinu održana svečana dodjela nagrada i priznanja najboljim školskim sportskim društvima u Istri u osnovnim i srednjim školama. Istarska županija danas pripada županijama s najviše uključenih učenica i učenika u školskim sportskim aktivnostima u Republici Hrvatskoj. Već tradicionalno svake godine Školski športski savez Istarske županije održava svečanost dodjele priznanja u školskom sportu kako bi zahvalio najuspješnijim školskim sportskim društvima, ali i njihovim mentorima. Možemo biti dosta zadovoljni. Trenutno, na današnji dan, mi okupljamo 10.569 učenica i učenika osnovnih i srednjih škola. Ovaj broj je dosta velik, to je negdje 42% od ukupnog upisanog učenika u osnovnim i srednjim školama i mislim da možemo biti zadovoljni trenutno. Do rasta, naglog rasta školskog sporta Istarske županije moramo zahvaliti Zakonu o športu koji je donesen 2006. godine kad je omogućeno da se formiraju zajednice sportova, odnosno županijski školski sportski savezi. Osnivanjem županijskog školskog sportskog saveza nije odmah teklo kako treba. Mi smo mladi, evo i danas smo možda mladi, 12 godina upornog rada, možemo reći da smo konačno uspjeli nekako stati na svoje noge. 2018. godine prvi put smo se pojavili u proračunu Istarske županije za školski sport. Što se tiče učesnika i učenika u školskim sportskim natjecanjima, do 2012. imali smo samo jedan program, to su bila natjecanja, a od 2012. do danas imamo 9 programa. Posebno smo ponosni na županijski program Veli Jože, koji je obuhvatio djecu od 1. do 4. razreda osnovne škole, jer ta djeca nisu nigdje u nikakvom sustavu, tako da smo uključili djecu od 1. do 4., 5. i 6., 7. i 8. i srednje škole. Ovaj program je još značajno se dobiva jer smo u Istarskoj županiji povukli vertikalu od vrtića, osnovnih škola, srednjih škola pa do fakulteta. Tako da imamo zaokruženu jednu cjelinu. Mi imamo zastupljeno 12 sportskih disciplina, odnosno sportova. Bilo je do 2012. godine, bazični sportovi su nam nekako zaostajali. Danas možemo reći da nam je najmasovniji, najbrojniji, to su školski sportovi. Kros, gimnastika, atletika i plivanje. Od 2013. imamo posebni natjecanje srednjih škola u plivanju jer na državnoj razini ga nema. Mi ga održavamo na županijskoj razini u pojedinačnoj i ekipnoj konkurenciji, tako da budući da smo županija na moru, iskoristimo i toplo vrijeme, u rujnu mjesecu organiziramo ta županijska prvenstva. Što se tiče gimnastike, gimnastika u Istarskoj županiji ima dugu tradiciju, to možda se ne zna, ali moram spomenuti da je ona bila prisutna još prije Prvog svjetskog rata i Drugog svjetskog rata na ovim prostorima. Bili su puno formirani gimnastički klubovi kroz sokolska društva i kasnije 50. godina se vraćala ta gimnastika da bi neku formu danas zaokružili, da imamo negdje 6-7 školskih sportskih društva koji se bave gimnastikom. Koji su glavni problemi u školskom sportu u osnovnim i srednjim školama? Problemi su dostupnost objekata, jer većina, oko 86% objekata, sportskih objekata su u vlasništvu gradova i javnih poduzeća. Tako da školska sportska natjecanja mi održavamo na javnim poduzećima, na javnim sportskim objektima, a problem je doći do tih objekata jer financiranje toga je u sustavu gradova i općina i one su to enormni troškovi što se tiče toga. I na kraju, da li je dovoljan broj sati tjelesnog odgoja u školama i kolika je povezanost tjelesnog odgoja sa sve većom pretilošću kod djece? Dobro pitanje, mislim da sati tjelesnog odgoja su minimalni i to nemamo riječi za to. Mislim, ideja školskog sporta je nastala baš zbog toga, nedostatka sati nastave redovne nastave tjelesne zdravstvene kulture. Zašto? Jer učenici na satu tjelesne zdravstvene kulture ne mogu razvijati svoje sposobnosti prema sportu ili to određeno programom. I drugo, možda neki mogu shvatiti ovo kao kritikom, što su sportski klubovi nisu uspjeli odigrati onu ulogu koju trebaju masovnost da obuhvate učenika, oni su više selektivni, što je u redu, radi se o natjecarskom sportu, tako da nam je veliki broj učenika ostao izvan toga. Poboljšati motoričke sposobnosti i funkcije učenika, Školski sportski savez sam
bez ostalih je to je teško govoriti, ali sa ovih 9 programa koje danas nudimo, svako dijete se može uključiti u školski sport i sva ta natjecanja, odnosno te aktivnosti su besplatne za roditelje. Istarski osmoškolci i srednjoškolci na državnim prvenstvima uzeli su u sportovima bogate tradicije, odbojci, malom nogometu, košarci, stolnom tenisu, rukometu i atletici, 2 zlatne, 4 srebrne i 4 brončane medalje. A mladići iz Pulske škole za turizam, ugostiteljstvo i trgovinu ostvarili su povijesni uspjeh 2. mjestom na svjetskom prvenstvu u futsalu. Školski športski savez Istarske županije nagradio je na kraju sezone najuspješniji u školskom sportu. U konkurenciji osnovnih škola te osnovna škola Veli Vrh iz Pule ispred osnovne škole Vladimir Nazor Pazin i Jura Dobrile Rovinj, koja je bila najuspješnija u konkurenciji 5. i 6. razreda. U konkurenciji srednje škola najuspješnija je Pulska gimnazija ispred srednje škole zvane Črnja Rovinj i srednje škole Mate Blažina Labin. Najuspješniji mentor u konkurenciji osnovnih škola bio je profesor Bernard Rovis iz osnovne škole Veli Vrh Pula, a u kategoriji 5. i 6. razreda profesor Darko Černeha iz Buzetske osnovne škole Vazmoslav Gržalja. U kategoriji srednje škola najuspješnijim mentorom proglašena je profesorica Jenny Blarežina iz Pulske gimnazije. Najveći uspjeh su postigli badminton, koje se bavimo već nekih 5-6 godina. Sad unazad 2 godine je šah, koji je isto išao na državno prvenstvo. Mislim da su to bili najveći uspjesi. Uz to je bilo futsal djevojke i futsal nogomet muške. Koliko imate učenika koji su uključeni u sport u vašoj školi? Pa, jako puno ih ima. Škola ima oko 500 učenika, mislim da je bar 2/3 uključeno u sport. Istina je da mora postojati jedna velika ljubav i suradnja između profesora i učenika. Imamo veliku sreću, znači što imamo jako puno djece koje su uključeni u sport i koji se rado natječu u svim sportskim disciplinama, sportovima, znači koji su u programu Školskog sportskog saveza. Gledajte, što da vam kažem, garancija uspjeha je znači kontinuirani jedan rad, jedno razumijevanje ravnatelja, znači za sport, profesora od kojih dobivamo dozvolu da djeca izostaju s nastave, eto, treninzi i sve to što ide uz sportski rezultat. Posebna priznanja dobila su i školska športska društva za postignute uspjehe na državnim i međunarodnim prvenstvima te njihovi mentori i voditelji.